Da je tako bajno onda bi se 300.000 Hrvata vratilo, a ne bi i dalje odlazili. Ja ne mogu shvatiti, evo, ja stvarno ne mogu shvatiti da apsolutno branite sve što ova Vlada čini i ono što je neobranjivo. Ja nemam problem podržati zakon ako smatram da je on dobar, ali vi imate problem da apsolutno sve valja što su vaši ljudi radili i vaša Vlada, a 22 ministra vam je smijenjeno zbog sumnje na korupciju. Po čemu vi pričate? Pa koja država u EU na koju se poziva premijer Plenković je smijenila u zadnjih 7 godina 22 ministra velikim dijelom zbog sumnje na korupciju? Koja država? Ajde navedite je. Jel ih ima? Nema ih. Po čemu pričate? Prodajete maglu ljudima i ne želite priznati vaše greške. Ne želite priznati vaše greške. Ja ću svoju grešku priznati, ali vi vašu nikad ne želite. Poštovani predsjedavajući, kolegice i kolege. Ja kad slušam evo kolegu Mandarića ili ostale kolege danas iz HDZ-a pomislio bi da u ovoj državi teče med i mlijeko i da svi tako lijepo bajno žive kao da smo u jednoj Švicarskoj. Ali to nije ni približno tako. Hrvatska, a vi to kolega Mandarić najbolje znate, je u zadnjih 7 godina demografski opustošena. U zadnjih 7 godina vladavine HDZ-a i Andreja Plenkovića je 300.000 Hrvata napustilo Hrvatsku. I to je činjenica. Iz vašeg Đakova, iz mog Vukovara, iz okolnih mjesta i nisu otišli ili pak iz Baranje zato što im je ovdje bajno iz svog hira. Otišli su jer su bili prisiljeni trbuhom za kruhom otići u zapadnoevropske zemlje. Vi govorite da se slažete sa mnom da je došlo do rasta cijena, ali ne znate na temelju čega dolazim do zaključka da je došlo do pada standarda ili kupovne moći građana. Pa na temelju vrlo jednostavnog podatka. Zato što plaće i rast plaća koje su rasle nisu pratile rast inflacije. U nominalnom smislu su plaće na kraju manje nego što su bile do sada. Vi sa jednom plaćom možete manje kupiti nego prije godinu dana i to je činjenica. To ne možete vi osporiti. Da ne pričamo o mirovinama. Jesu li mirovine pratile inflaciju? Evo uzmimo ovaj mjesec. Znači, ovaj mjesec je inflacija 10,7% u Hrvatskoj. U odnosu na prošlogodišnji ožujak, kada je bila 7,2%. Što znači da je inflacija koliko? Preko 18% porasla u 24 mjeseca. Je li ikome u ovoj državi porasla plaća ili mirovina za tih 18%? Navedite te pojedince kome je toliko porasla plaća ili mirovina. Moja mama je radila 35 godina i danas ima, znate koliko mirovinu? 340 eura. Moja punica je radila 30 godina, ima mirovinu od 320 eura. Pa mi sad objasnite, koji je to čarobni štapić u ovoj državi, kako preživjeti sa 320 eura? Objasnite mi. Kaže kolega Šašlin, ali ljudi ni u Njemačkoj naši Hrvati više ne štede. Ali ja nisam vidio da se masovno vraćaju u Baranju, Slavoniju, Srijem. Ja bi bio sretan. Ali ovdje ne mogu ni preživjeti ni pola mjeseca, a kamoli da mogu nešto uštedjeti. O čemu vi pričate? Mi kao da živimo u paralelnim svijetovima. Nije se poduzelo apsolutno dovoljno. I mi smo, ja govorim u ime svog kluba Hrvatskih suverenista, uvijek imali svoj stav. Jasan stav. Znači, nismo odstupali. Smatrali smo da nismo bili spremni za eurozonu po brojnim pokazateljima. A pogotovo nismo bili spremni ući u eurozonu u doba ovakve financijske krize cijele Europske unije. To nitko nije napravio prije nas, niti će itko napraviti poslije nas. Jer mi smo tu jedinstveni. A to prvenstveno osjeti naš narod. U svakom pogledu. Mi smo u ime kluba Hrvatskih suverenista podržali vaš prijedlog što se tiče poreza na ekstra profit. Jer smatram da treba oporezivati one koji su pogotovo u ovom razdoblju krize unatoč brojnim državnim subvencijama lovili u mutnom i ostvarili ekstra profit. I smatrali smo da je to dobar prijedlog. I mi iza toga stojimo. Ali i dalje tvrdimo da se nije poduzelo dovoljno za zaštitu običnog građanstva. Nije se htjelo ili zamjeriti trgovačkim lancima, velikim i jakim kompanijama, nego su sve bile prijetnje. I ne stoji, jednostavno ne stoji ova izjava državnog tajnika da riskiramo sudske tužbe ukoliko bi ukinuli subvencije pojedinim poslovnim subjektima koji su
lovili u mutnom, odnosno za koje je Državni inspektorat utvrdio da su neopravdano dizali cijene. Nije istina. Znači Vlada daje već duži niz vremena subvencije na što? Na struju. Za neke je ta subvencija i kilovat struje po jednoj cijeni, a za druge po drugoj, ovisno o potrošnji. Pa jel to onda isto ne riskiramo tužbe po tome? Riskiramo. Znači jednostavno ti argumenti vaši ne stoje. Prepustili ste sve stihiji i pojedincima na tržištu da se ponašaju kako žele. I danas imamo to što imamo. Imamo rast prehrambenih proizvoda, ono što svakodnevno kupujemo, od kruha, od mesnih proizvoda, od sira, ono što ljudima treba, od mlijeka. Svakodnevna košarica je porasla po statističkim podacima u zadnja 24 mjeseca 30%. 30% ljudi moji. Pa treba preživjeti. Pa ja sam prije mjesec dana išao u trgovinu, u vreći sam donio 40 eura, u jednoj vrećici 300 kuna. Nekad ste mogli cijela kolica donijeti za 300 kuna. Do prije godinu dana. Ali meni to nije problem. Nije ni vama problem. Sa našim primanjima. Ali je problem prosječnom Hrvatu. Vi kažete ima posla, ima hvala Bogu posla. Ali znate zašto ima posla? Pa je 300.000 Hrvata protjerano iz ove države. Zato danas ima posla, a danas vam radi 120.000 stranih radnika. Od toga gotovo 50% iz dalekoazijskih zemalja rade za mizeriju i za mizerne plaće. To vam je problem. A naši ljudi vam se neće vratiti. A opet poslodavci tim stranim radnicima vam daju kolike plaće? Minimalac. I opet ćemo biti na začelju gotovo Europske unije što se tiče primanja. I ništa od tog povratka naših iseljenika. To su bolne činjenice. Vi mene osporite ako imate argumente za to. Osporite me ako imate argumente. Nemate ih. 3,8 milijuna Hrvata je trenutno u državi. Vjerojatno i manje. I dalje odlaze što je najgore. Jer jednostavno više sa 800-900 eura ne možeš preživjeti i ovdje normalno funkcionirati. Ne možeš. Znači nama su proizvodi u određenim trgovačkim lancima, bilo je usporedba po medijima, u Lidlu, u DM-u, isti proizvodi su skuplji 20% u Hrvatskoj nego što su skuplji u Sloveniji ili čak u Austriji i Njemačkoj. Kako to sada možete obrazložiti? Koje argumente imate? Da taj proizvod mora u Hrvatskoj biti 20% skuplji. I što kaže na to trgovački lanac, predstavnik? Pa znate, radi se o logističkim troškovima. Pa kojim logističkim troškovima? Kolika je ta Hrvatska? 5000 km dugačka i 3000 km široka. Pa imamo logističke troškove. Ma nije istina. O čemu se radi? O ovome što je HNB rekao prije nekoliko dana i to je činjenica da je 60% inflacije nastalo zbog ekstra profita i zbog visokih trgovačkih marži. Zašto Vlada tu nije reagirala? Zašto se to može u drugim zapadnoeuropskim zemljama, kod nas ne može? Zašto je ovdje radila u korist velikih poslovnih subjekata, a na štetu hrvatskog građanina? Zbog čega? Evo recite mi. Znači HNB je to potvrdio, to je službena statistika HNB-a. Nije izmislio Marijan Pavliček. O tome se radi. Znači ne stoji teza da je ova inflacija uvezena. Ona je samo dijelom uvezena. A velikim dijelom je proizašla upravo zbog bezobrazluka pojedinaca na tržištu. I umjesto da ste one prijetnje o kojima ste pričali, Vlada RH provela u djelo, vi ste ostali na praznim prijetnjama. Kako kažu djeca, pustili ste čorcima i od toga nema ništa. I zato danas imate to što imate. Imate katastrofalno stanje na tržištu, imate osiromašene građane koji ne mogu spojiti kraj s krajem. I izađite malo iz ove sabornice, gospodo. Izađite iz Vlade. Izlažimo iz naših ureda. Hajmo malo se spustiti evo dolje na Trg bana Jelačića, pa malo po trgovinama, pa malo u prigradska naselja grada Zagreba, pa vidjeti kako ti ljudi žive. Pa nije to tako bajno kako se ovdje priča. Da je tako bajno, onda bi se 300.000 Hrvata vratilo, a ne bi i dalje odlazili. Ja ne mogu shvatiti, evo, ja stvarno ne mogu shvatiti da apsolutno branite sve što ova Vlada čini i ono što je neobranjivo. Ja nemam problem podržati zakon ako smatram da je on dobar. Ali vi imate problem da apsolutno sve valja što su vaši ljudi radili i vaša Vlada, a 22 ministra vam je smijenjeno zbog sumnje na korupciju. Po čemu vi pričate? Pa koja država u EU na koju se poziva premijer Plenković je smijenila u zadnjih 7 godina 22 ministra velikim dijelom zbog sumnje na korupciju? Koja država? Ajde navedite je. Jel ih ima? Nema ih. Po čemu pričate? Prodajete maglu ljudima i ne želite priznati vaše greške. Ne želite priznati vaše greške. Ja ću svoju grešku priznati, ali vi vašu nikad ne želite.
I sve je super bajno. Vi se bavite s tim koliko ima gdje kojih saborskih zastupnika. Pa koliko ima vaših saborskih zastupnika? U većini 77. Ja vas 7-8 stalno vidim. I vas kolega Mandarić, ok, imate još jedan posao dolje u Đakovu, vidim jednom u 2 tjedna. I veliku većinu saborskih zastupnika jednom u 2 tjedna. Neke ni dan danas ne znam. Ne znam ih. Evo, ne znam ih imenom i prezimenom. Pa to nije sramota. Koju sliku šaljete hrvatskom društvu? Ako si saborski zastupnik, onda izvoli se ovdje pojavljuju i radi svoj posao. Ja sam prvi se odrekao svog mandata zamjenika gradonačelnika u Vukovaru. I saborski zastupnik sam ovdje. Ali onda ću raditi svoj posao kako Bog zapovijeda. Ja ću svoju plaću zaraditi. Mi se ne moramo složiti u 1000 stvari. Ali ja svoj stav imam. Ali ne mogu vjerovati da branite nešto neobranjivo. Državni tajnik govori o investiciji, hvala Bogu da je došla u gospodarsku zonu Nemetin-Džejbil. Ali znate šta je sramota? Da je tamo rečeno ovo, i to državnih dužnosnika, ovo je jedna od najvećih stranih investicija u Republici Hrvatskoj u zadnjih 20 godina. Zemljo, otvori se. Investicija od 1500 uposlenih. Zemljo, otvori se. Jedna od najvećih u zadnjih 20 godina. Pa mi bi trebali takve investicije imati svake 2 do 3 godine. Znači, mi smo imali, to su službeni podaci, 2019. godine, pred COVID vrijeme, izravnih stranih investicija 1,3 milijarde američkih dolara. Od toga je velika većina išla u turizam i bankarski sektor. Jedna Srbija je imala 3,4 milijarde američkih dolara. Većinom u industriju, a jedna Mađarska 4,3 milijarde američkih dolara. Po čemu vi pričate? Kakva industrijalizacija Hrvatske? Mi smo od nekad industrijske države postali država uslužnih djelatnosti i trgovine. I da nemamo turizma, bili bi kruha gladni. Bili bi kao ovi jadni Bangladešci, išli bi trbuhom za kruhom u dalekoazijske zemlje da preživimo. Tako bi bilo. Samo taj turizam je vrlo krhk. Dođe neki virus, stane sve u sekundi. Digne se jedan pročečenski vojnik na Jadranu i ode cijela turistička sezona. I što ćemo onda? Od čeg će se onda puniti državni proračun? Od čeg ćemo mi dobijati svoje plaće, a kamoli od čeg će narod živjeti? Znači, ne mogu se složiti s vašim tezama i žao mi je da ne želite prihvatiti ni jednu, ali konstruktivnu stvar oporbe. Ama baš niti jednu. Ja nikad nisam išao sa tezom idem samo kontra. Stvarno smatram da ste trebali ukinuti i da trebate ukinuti subvencije za sve one poslovne subjekte za koje je Državni inspektorat utvrdio da su lovili u mutnom. Za primjer ostalima, da ste to napravili jednom, ne bi imali sigurno ovakve cijene. Samo jednom da ste to napravili. Niste se usudili jer ste radili za velike. I stvarno smatram da ste trebali objaviti crne liste. I znate zašto? Ne ovako na internet stranicama, nego uoči državnog dnevnika na HRT-u da se vrti ove tvrtke su neopravdano dizali cijene. I onda bi građani, prosječni građani koji prate državnu televiziju rekli ok, tamo ne idem u kupovinu, tamo te proizvode neću uzeti. Onda bi postigli određeni efekt. A ne ove bijele liste, kao 100.000 ljudi su redovito na tim bijelim listama. 100.000 ljudi od 3,8 milijuna. Ma milina. Hvala vam lijepo.